Što je multicistic displastic kidney? Multicistic displastic bubreg je vrsta bolesti koja uzrokuje više ciste rasti i preuzeti zdravo tkivo bubrega tijekom fetalni razvoj. Razvoj tih cista sprječava pravilno djelovanje zahvaćenog bubrega, a u mnogim slučajevima uopće nema funkcije bubrega. Većina slučajeva multicističnog displastičnog bubrega diagnosticira se prije rođenja kao posljedica uporabe prenatalnog ultrazvuka. Liječenje se razlikuje za svakog pojedinca, ali se može kretati od pažljivog praćanja do kirurškog uklanjanja zahvaćenog bubrega bilo kakva pitanja ili nedoumice glede multicističnog displastičnog bubrega ili najprikladnije mogućnosti liječenja za pojedinačnu situaciju treba raspraviti s liječnikom ili drugim medicinskim stručnjakom. Točan uzrok razvoja multicističnog displastičnog bubrega nije jasno shvaćen, iako se vjeruje da je povezan s blokadom urina tijekom fetalnog stadija razvoja. Istraživanja su pokazala da postoje i genetska povezanost u nekim slučajevima multicističnog displastičnog bubrega. U većini slučajeva ova bole zahvaća samo jedan bubreg, iako je moguće da oba oboljenja budu zahvaćena. Ponekad je pogođena osoba rođena s jednim bolesnim bubregom, a drugi bubreg u potpunosti nedostaje. Ako oboje utječe na oba bubrega ili ako u vrijeme rođenja nedostaje jedan bubreg, stanje je fatalno, jer dijete ne može preživjeti bez barem jednog funkcionalnog bubrega. Međutim, obično je zahvaćen samo jedan bubreg i to je gotovo uvijek lijevi bubreg. Tijekom vremena, bolesni bubreg ima tendenciju smanjivanja veličine jer nije u stanju primiti pravilan proto krvi oštećenje živaca je moguće jer ciste nastavljaju preticati bubreg, a to može dovesti do umjerene do jake boli. Bolesni bubreg se prati i obično se uklanja kada je dijete dovoljno staro da se sigurno operira. U više od polovice slučajeva multicističnog displastičnog bubrega postoji mali problem koji utječe na preostali bubreg, iako to obično ne utječe na cijelokupno zdravlje ili očekivano trajanje života. Preostali bubreg je obično veći od normalnog, što je prirodan odgovor na bubrege koji su prisiljeni raditi dva bubrega. Kako bi se zaštitio zdrav bubreg, općenito se preporuča dijeta koja ima nisku razinu natrija i proteina, te se preporučuju povremene pretrage krvi ili ultrazvuk za praćenje zdravlja i funkcije ovog bubrega.